Dobro večer, cijenjeni gledatelji i slušatelji. Dobrodošli u Kompas radiotelevizije Herceg Bosne, jedine javne radiotelevizije na hrvatskom jeziku u Bosni i Hercegovini. Pogledajmo zajedno najavu. Nakon 30 godina života u SAD-u za provincijala Hercegovačke Franjevačke provincije u travnju ove godine izabran je Fra Jozo Grbeš. Rođen u Rami, odrastao u Slavoniji, diplomirao u Londonu, doktorski studij u Chicagu. Fra Jozo u vremenu adventa govori stoje li kritike da smo plastificirali taj najradosniji kršćanski blagdan. Zašto su hercegovački Franjevci provincijala potražili u dalekom Chicagu, a ne u Hercegovini? Koliko je provincija koja u sebi sadrži fenomen Međugorja i hercegovački slučaj drugčija i izazovnija od drugih provincija? Zašto tvrdi da je Zapad sagnio i treba li onda preuzimati vrijednosti takvog Zapada? Može li se naviknuti na mentalitet ovdašnjih ljudi? Te koliko je njegova poruka mladima da se ne boje kritizirati one koji imaju moć, vlast, kape i pozicije naišla na plodno tlo? O tim i drugim aktualnim pitanjima za Kompas radiotelevizije Herceg Bosne govori provincijal Franjevačke provincije uznesenja blažene djevice Marije Fra Jozo Grbeš. Fra Jozo, hvaljen Isuse Marija. Najvijek je bio hvaljen. Osim Fra Jozo, u Americi i Kanadi vas zovu Fra Jo, čini mi se. Tako su to naši ljudi vas tako zovu ili Amerikanci i Kanadjani? Pa, gotovo svi. Ja. Gotovo svi. A ovdje u Hercegovini? Pa Fra Jozo, čini mi se, i dalje. I dalje, da. Prošlo je pola godine od vašeg izbora za provincijala. Na početku recite, jeste li se naviknuli na Hercegovinu? Pa ne znam što bi vam odgovorio na to pitanje, naviknuti se ili ne. Evo, naša misija takve naravi da bez obzira gdje smo u svijetu, doma ili negdje daleko, da moramo prihvatiti kontekst u kojem živimo, tu radimo, naša misija je ista uvijek. Da, velika je ovo razlika za mene od mjesta i evo, konteksta gdje sam živio do sada. Ali, budući da su i meni i moje braće ljudi na prvom mjestu, pa onda čovjek se lakše navikne. To je, mislim da ta dimenzija ostaje. Sustavi su naravno drugačiji, mentaliteti i sve to drugačije. Ne bih htio reći mučnije, ali drugačije. Mučnije svakako što se sustava tiče. Da, se, da. Puno je birokracije kod nas, puno je svega, pa i korupcije. Da. I papira, papirologije. Ima toga dosta. A čujte, mi je očito teško da izlazimo iz, ja bih rekao, dva konteksta, dva mentaliteta. To je taj balkanski, bivši komunistički. Dakle, on je ostavio traga i na institucijama koje imamo i na ljudima koji te institucije čine. Kao što to većina ljudi kaže, treba će vremena izići iz toga. Kao što je netko muda rekao, mi smo izašli iz komunizma, nije možda komunizam iz nas. U smislu razmišljanja u odnosu na državu, u odnosu na sustav, u odnosu na institucije. Tako da je, nažalost, na Balkanu, kako se to kaže, to je uvijek bilo vidljivo, pa i danas još uvijek. Fra Jozo, evo, u vremenu smo Došašća, u vremenu smo Adventa. Neki dan na misi svećeni govori plastificirali smo Božić. Onako baš mi je to, ta izraz plastificirali smo Božić zaparao uši. Je li ovaj Božić u Hercegovini, u Bosni, u Posavini, jednako na Božiću, ne znam, vi ste živjeli u Chicagu, u New Yorku, u Londonu, i da li taj Božić iz Pariza, Chicaga, Londona i New Yorka kuca i na naša vrata? Pa ne mislim da kuca, mislim da je on tu. Već je tu. Da je komercijalizacija jednog blagdana koji je nježan, blagdana koji je zaista spasen je u kršćanskom svijetu. Evo, komercijaliziran je jako. Iako smo se mi veselili jako adventima koji su počeli se slaviti javno u Hrvatskoj, pa evo i ovdje na ovim prostorima, taj advent je poprilično komercijaliziran. Dakle, on prestaje biti tiha, jednostavna priprema za Božić, on postaje komercijalan. Ali ja vjerujem da ljudi imaju dovoljno snage, vjere da u toj komercijalnosti mogu razaznati ono što je bitno i ono što je nebitno.
ono što im je duhovnost i ono što nije duhovnost. U toj poplavi dolaska takvih stvarnosti iz zapada, mislim da ljudi mogu dovoljno razlučiti ovdje što je za njih, što nije. Iako je prošlo godinu dana, ali moram vas pitati za onaj pokušaj donošenja dokumenta, ako se sjećate, prošle godine Europske komisije, gdje, neću reći da se htjelo zabraniti izraz Božić, ali nekako ga se zaobići, pa nije više Božić, nego je praznik, nije više Marija i Ivan i Josip, nego Malika i Julije, nije više gospođa i gospodin, nego nešto. Ono, dokle ide taj agresivni sekularizam? Ide jako daleko. Čujte, evo ja sam, vrat se na ovaj kontekst prvo kod nas. Mislim da je problem, vi ne možete imati crno i bijelo isto vrijeme. Mi ne možete imati diktaturu i demokraciju isto vrijeme. Ne možete imati komunizam i moderni način života u modernom društvu. Prema tome, mi bih htio imati i jednu i drugu stvarnost. Ne može tako. Evropa je, dakle, Amerika u sličnom kontekstu. Oni pokušavaju izgurati ono što je temeljno duhovno kršćanstvo u svojoj biti da bi nametnuli nekakav novi imidž, ali iste priče. Mislim da će to propasti, da to propada. Međutim, ono što je zabrinjavajuće je da Evropa je izgubila svoje temelje, ona je izdala ono na čemu je ona nastala. To se u Americi događa sve češće. Evo, samo da napomenem ljudima, mislim da mnogi znaju da je zastava na koncu Evropske unije zastava koju je stvorio jedan katolik koji je volio Gospu, koji je odlazio na misu svaki tjedan, koji je zastavu napravio upravo njezinim bojama, plavoj, žutoj, sa 12 zvijezda. U Americi je najpoznatiji, najjači blagdan, Thanksgiving, nastao na duhovnosti. Nakon što su ljudi preživjeli dolazak u Ameriku, prvi ti imigranti su slavili dan zahvalnosti. Rekli su Bogu hvala jer su preživjeli tu zimu. Imate temelje tako dobre kršćanske, ali je progresivizam liberalni toliko jak da to želi uništiti. Da. Nisam mislio s tim započeti emisiju, ali možemo o tome na početku govoriti. Kršćanstvo i zapadni svijet, citirat ću vas, u jednom intervju ste rekli zapad je sagnio, bilo bi nemoralno težiti zapadu. E sad, ovdje ljudi teže i okrenuti su prirodno zapadu. Što, možemo li mi pristupiti tom zapadu kao švedskom stolu, pa sad ovo ćemo uzeti, ovo nećemo uzeti. Jel se to može na taj način? Teško da može. Kad kažem sagnio je zapad, mislim to na vrijednosti. Naravno. Dakle, naravno. Zapad ima jako dobar sustav, socijalni sustav mnogim državama, ekonomski, biznesu i tako dalje. Dakle, Zapad je to gradio već jako puno, ali te vrijednosti na kojima on počivao su izdali. Dakle, ljudi koji vode taj Zapad, prvenstveno dakle Amerika i Europa, je o tome riječ. Mislim da je to sasvim jasno da ljudi koji analiziraju društvo kao takvo, stvarnost u kojoj se nalaze, da to vide. E, mislim, ako bolje vide, da će se bolje lakše tome suprotstaviti. Zato kažem da je sagnio Zapad jer je izdao svoje temelje. Da. Kada govorimo o Zapadu i kršćanstvu, meni je nekako, ne znam kako vama, ali meni je nekako simbol onog što se događa kršćanstvo na Zapadu, spaljeni Notre Dame. Da. To mi je nekako onako grozna, simbolična slika kršćanstva na Zapadu. Čujte, evo, nedavno je izišla statistika da je u Engleskoj manje od 40% ljudi koji ulaze u brak nisu sklopili brak. Dakle, žive zajedno ili ne zanime, ne mislim na crkveni, čak na civilni. Pa tome imate jedan sustav koji radikalno zagovara nešto što je protiv čovjeka, protiv obitelji, protiv, ne samo protiv tradicije, nego protiv vrijednosti na kojima je taj sustav izrastao. Ja se bojim ovoga, ako ste vi na čemu nastali i ako bez toga ostanete, na čemu ćete vi stajati? Vi ne možete opstati. Vi ne možete opstati samo na ekonomiji. Evo, to dokazuje vrijeme u kojem živimo i sukobi u kojima smo mi svjedoci. Da. Gledam neki dan biografski film o francuskom predsjedniku Charles de Gaulle i nekoliko scena, on kleči i moli se Bogu.
sad paralela sa 2022. godinom, nešto ne mogu nikoga od ovih sadašnjih čelnika Europske unije ili predsjednika zamisliti u toj situaciji. Je li to neka moja samo pogrešna percepcija ili... Nije to vaša pogreša. Mislim da ste u pravu. Pazi, Evropa nema vođe. Ja osobno mislim da nema vođe. Da znak da nema vođe je i ovaj sukob koji se događa Rusija-Evropa, odnosno Rusija-Ukrajina. Tako je, Evropa koja je ostala bez ljudi koji imaju snažnu dimenziju i duha i intelekta, vi to nemate danas. Jednostavno ih nema u Evropi i zato mislim da je ta Evropa gdje se danas nalazi je u velikoj opasnosti internih sukoba. Kakvih ne znam, daj Bože da ih ne bude. Ali mislim da ti ljudi koji su stvarali Evropu, koji su za Evropu dali jako puno nastajanja ovoga što je danas, su bili vrlo duhovni ljudi. Vrlo intelektualci, vrlo ljudi koji su znali tko su i zašto to čine. Da. Evo samo još jedan podatak o Evropi, pa idemo na dijasporu, idemo na Hercegovinu. Nizozemska. Katolički biskup nedavno je odlučio da će se misa održavati svake druge nedjelje i to zbog nedostatka svećenika pod jedan, pod dva uštede energije i pod tri nedostatka vjernika. Inače, u Nizozemskoj je 3,7 milijuna katolika, 4% onih koji idu na misu. E sad, ok, 3,7 milijuna katolika. Jesam li ja katolik ako ne idem na misu? Pa čujte, bit kršćanstva je vezan za zajednicu. Od početka. Prema tome, ako mi nismo dio zajednice, euharistijske i kršćanske, onda smo dio čega? Onda je to naše vjerovanje u dubini kršćansko postalo površno ili postalo je kao taj vaš švedski stol u kojem bi se, to Americi zovu cafeteria Catholics. Pa uzmete što vam odgovara, kad vam odgovara, vi sami tim postajete nitko. Ili na tom primjeru Nizozemske, ja bih rekao ovako. Znate, kad čovjek ne zna tko je, ili kad padne s nekih vrijednosti, onda on može postati bilo šta je bilo tko. I to je često u tim evropskim zemljama primjer, ne samo Nizozemske, Njemačka je u tome još bolji primjer. Da. Evo, vi ste 32 godine živjeli izvan Hercegovine, izvan Slavonije. Mene zanima kako se naši ljudi u Kanadi, u SAD-u, u Velikoj Britaniji snalaze u takvom okruženju. Pa zavisi kako ko. Ja ne bih htio biti sebičan, ali mislim da ljudi koji su se uspjeli sačuvati oko hrvatskih župa i misija, da su oni sačuvali obitelji, da su tu odgojili svoju djecu, da su tu upoznali prijatelje, da se tu našli doma, da je to zajednica koje pripadaju, da tu dijele iste vrijednosti i ti ljudi su opstali. Naravno, imate i drugi dio priče, ljudi koji nisu, ljudi koji su postali, ne znam, dio nečega drugoga. A ja bih u tom kontekstu htio spomenuti jednog gospodina kojeg je susreš u New Yorku, on je Švicarac. On nije katolik. Oženio je jednu Hrvaticu koja je vrlo uključena u župu, ima je nekoliko djece, on ne zna hrvatski, on nije katolik. Dakle, niti ima identitet ovaj, niti ovaj. Ja sam se s njim često družio, nakon nekog vremena sam ga pitao, dobro, molim vas, objasnite mi kako to. Kaže u mene ovako, znate što? Kad sam ja hodao sa svojom tada djevojkom, sada suprugom, ja sam vidio što njoj to znači. Ja sam upoznao ove ljude ovdje. Ja sam vidio da u ovoj zajednici ja mogu svoju djecu odgojiti. Da će ovdje biti sigurni i da će ovdje moći postati ljudi. E zato sam ja tu. Mislim da je to razlika, bez obzira da li je pitao Amerika, Kanada ili neka druga zemlja. Mislim da ljudi biraju gdje će odgajati svoju obitelj. Kad je pitanje kršćanstvo, odnosno katolički identitet, onda im je to jedina opcija. Imaju li tu naši ljudi u SAD-u i Kanadi, što se tiče djece, problema, kako ih odgajati, u koju školu ih poslati, na kojem sveučilištu će studirati? Pa sigurno da imaju. Znate, ove javne, takozvane javne škole su vrlo liberalne, progresivne, rekao bih svakako antikršćanske u mnogim državama Amerike u Kanade. U Kanadi je to još gore. Zbog toga što su one bile izrazito protestantske na početku, prije 150 godina, katolici su sami osnivali svoje škole. Mislim da je to dobar primjer ovdje za Hercegovinu, odnosno Herceg-Bosnu. Ne možete vi meni odlučivati ko ću ja biti.
Da. Ko ste vi? Prema tome, oni su rekli, zašto bi meni neki protestanti u neka javna škola odlučivala što će moje dijete vjerovati ili ko će ona postati? Onda su oni rekli, ne može tako. Onda su osnivali svoje katoličke škole. Tako da ih ima tisuće danas u tim zemljama gdje su ljudi rekli, mi želimo odgajati svoju djecu u katoličkom identitetu. Tako su nastale mnoge te škole i naša moja braća frata isto nekoliko takve škola imaju župama u kojima mi boravimo, odnosno živimo. I to je već tradicija duga. Dakle, u zajednicama gdje su mi već više od 100 godina, a u Americi kao tako više od 150 godina. Gro naših mladih ljudi danas odlazi nam iz Hercegovine, iz Bosne, iz Posavine i Hrvatska ima sličan problem. Ja ću sad u jednom pitanju postaviti tri podpitanja. Prvo, ima li sreće vani? To je prva stvar. Druga, pate li možda naši ljudi od nostalgije koji su vani? I treća stvar, koliko se zajedno drže u dijaspori? Pa ja bih rekao odgovor na sva vaša taj pitanja je da. Ovo je takozvano Fikino pitanje, jer je bio jedan novinar Fika koji je tako postavljao pitanja i konstatirao, onda bi mu sugovornik odgovarao da slaže se. Ali znate što, žalosno je to, evo, bilo da je pitanje u Bosna i Hercegovina i Hrvatska, s tim se pitanje niko ne bavi. Aha. A važno je pitanje, ja sam šalim, ali vrlo je važno pitanje. To je, znate što, to je katastrofalno, da, pazite, tim se pitanjem niko ne bavi, što ja znam, osim nekoliko znanstvenika koji donose činjenice, statistike i tako dalje. Ja sam se nadao nakon objavljenih ovih podataka, statistike, zadnji popisa pučanstva, da će se upaliti crvene lampice nekom, da će slušati, nešto moramo raditi. I je li se upalilo? Ne vidim da je. Ništa? Ne vidim da je. Možda sam ukrivao, ja ne vidim da jeste. Prema tome, žao mi je da država na razini države, institucije na njihovoj razini, pa i crkva, nisu još ništa učinile. Puno je ljudi otišlo vani, čujte. Stotine tisuće ljudi su otišli vani. Ne kažem da nije isto i sa drugim narodima, nacijama, ali kad su Hrvati u pitanju, evo doslovno ih i u svakoj državi, i Evrope, i Amerike, američkih država, Južne Amerike, Australije u zadnjih 15 godina. Previše ljudi otišlo. Meni se čini da ljudi nisu otišli zato što nemaju posla ovdje. Aha. Što mislite da je onda razlog? Ja ne mislim da su ljudi otišli zbog siromaštva. Dobro. Naravno da mogu bolje živjeti, žele bolje živjeti, svoje djecu omogućiti. Ja mislim da su ljudi otišli zbog sustava. To je onaj sustav koji smo malo prije na početku emisije spominjali. I da tako je, taj sustav moramo učiniti boljim, poboljšavati ga, da taj sustav moramo učiniti da funkcionira, da nije, da on ne funkcionira samo za mene, a ne za vas. Pa to, bar moj razgovor sa mnogima tih ljudi, čini mi se da je to razlog. Ali nisam ja sudac tu. Imate iskustvo, razgovarali ste s tim ljudima. Mislim da bi se trebao ozbiljno pozabaviti, davno je se trebao tim pitanjem. Ja se nadam, godina koja dolazi, koja je ispred nas, da ćemo se aktivnije baviti tim pitanjem. Otvorili ste jedno važno pitanje i sad mene zaista isto tako zanima. Pa zašto ovdje u Herceg Bosni, zašto u Hrvatskoj se ne prepoznaje taj kapacitet iseljeništva? Ok, gro ti ljudi se neće vratiti. Zasnovali su tamo obitelji. A zašto se ne uvezati? Zašto se ne povezati? Šta je tu problem? Ja bih to volio pitati ljude koji su na vlasti. A očito da je problem. Dijaspora je ostala negdje tamo daleko. A dijaspora ima veliki kapacitet intelektualni i financijski, kako hoćete. Dijaspora poznaje jako puno ljudi u svijetu. Dijaspora vam je bogatstvo, rudnik zlata. Ali evo, nažalost je vrata zatvorena. Ja bih to tako rekao. Izrael, Irska prepoznaju svoju dijasporu, ali Hrvati nikako. Čujte, Izrael nam može služiti kao veliki primjer, židovski narod kao veliki primjer preživljavanja i oživljavanja svoje tradicije i svoje države, da nam židovi mogu zaista biti uzor u mnogo toga, a između ostaloga i u dijaspori. Pogledajte, svaki odrastao momak i djevojka, kad napune 18 godina, njih sponzorira i plata im, misli da je mjesec dana, odlaska u Izrael, gdje uče sve u Izraelu, sve u izraelskoj povijesti. Iz svih krajeva svijeta, iz gotovo svih država. Oni imaju programe za dijasporu zaista divne, dobre, kvalitetne, praktične, koje mi možemo jednostavno posuditi.
Mislim da su... Ali se to ne događa, to je meni fascinantno. Zašto se to ne događa? Ok, evo, ne možemo sve prepisati od Izraela, ali neke dobre stvari koje možda ne koštaju toliko, pa dajte, primijenite. Nekome je vjerojatno u interesu da se to ne dogodi. A kome bi to moglo biti? Čujte, evo, imate Hrvatski sabor. Dobro. Ja se usuđujem reći, evo i sada javno, dobro, da u Hrvatskom saboru nema zastupnika dijaspore. U Hrvatskom saboru imamo 3 zastupnika iz Bosne i Hercegovine. Da. Ali Hrvati iz BH nisu dijaspora. Da. Tako je, nemate zastupnika dijaspora. Mi smo i nekad imali 11, čini mi se. I to je ukinuto. Je, je. Mislim da je dovoljno to kaže. Da. A koliko ovo povezivanje i taj kapacitet dijaspore, Hrvati u BH i Hrvatska, je jak, možda nam najbolje pokazuje evo, nedavni uspjeh Hrvatske nogometne reprezentacije. Pa šta bi bila Hrvatska nogometna reprezentacija da nije Hrvata iz Bosne i Hercegovine i iz dijaspore? Ništa. Čujte, u mnogim dijelima društva, od sporta do akademije, kulture, do crkve, vi ste imali uvijek Bosnu i Hercegovinu koja je napunjala Hrvatsku takvim kapacitetima. To je, evo, tako je to stoljećima, ja bih rekao. Bojim se da neće baš biti tako u budućnosti zbog manjka ljudi na ovim prostorima. Ali je to točno. Evo, sa ovih strana je jako puno ljudi u Hrvatskoj učinilo jako puno dobra, a sport je u tom najbolje primjer. Da, apsolutno. Pa što možda Hrvatska... mogu učiti od HNS-a, dosta toga to mogu naučiti. Pa ja mislim da Hrvati mogu najviše naučiti od gospodina Zlatka Dalovića. No. Mislim da im je on primjer, da je čovjek kršćanin, da je praktični kršćanin, da govori, ne da govori o poniznosti, nego je učio te momke poniznosti, da nisam ja bitan, da smo mi bitni. I još mu to spočitavaju, što spominje to u poniznosti. To je čovjek jednostavno, pazi, to je ista reprezentacija koju je on preuzeo, koja je bila na ispadanju svega, na koju su svi bili ljuti, čije utakmice nitko nije gledao. Došao je samo jedan čovjek. Jedna osoba je dovoljna. Čovjek je preminio mentalitet cijele reprezentacije. Donio je novi duh. I to je ono gdje je kršćanstvo bogato i fascinantno. To je naš DNK. Pa mi trebamo samo te vrijednosti ponovno iznijeti na površinu, kao što je to činio ovih dana i ovih godina Zlatko Dalović u nogometu. Gdje on naglašava javno i poniznost, i hrabrost, i vjeru, i obitelj, i zajedništvo. Ja nisam bitan, oni su bitni. Jasno. Da, to su jake poruke. Evo idemo malo ovama. Dakle, nakon 32 godine vi se vraćate u Hercegovinu. Rođeni ste u Rami, odrasli ste u Slavoniji, diplomirali u Velikoj Britaniji, živjeli 30 godina u Sjevernoj Americi. Otkud vas među prvo hercegovačkim Franjevcima? Zašto baš hercegovački Franjevci? Ne znam. Najiskreniji odgovor. A znate što, ja vjerujem da, evo, rekao bih to ovako, život je otajstvo. Dobro. Ja vjerujem da je isto tako život Božja previdnost, da nekada ne vidimo kad učinimo neke korake zašto je što, ali kad se odmaknemo da vidimo tu veliku sliku stvarnosti. Prema tome, moj odgovor na to pitanje je, ja sam jednostavno to prihvatio, mislim da je to Božje, da to nije moje. Pa evo, i zašto sam ovdje, zašto sam u Hercegovačko-Franjevačkoj provinciji, zašto sam sad ovdje, valjda je tako. Da. Možda je pitanje glupo, ali ja ću ga postaviti. Kada govorimo o studiranju Franjevaca i to, mi nekako obično to vežemo za Italiju, za Rim, ali vi ste diplomirali u Velikoj Britaniji. Otkud to? Pa znate, ja bih htio reći da je naša Franjevačka provincija ovdje zaista kvalitetno radila kroz stotinu godina. Ja sam samo dio toga. Dakle, braća su odavde slana na studije vani. Otprilike polovica studija je bilo vani, pa su mnoga braća slana u Austriju, Njemačku, Italiju, Francusku, zavisi u kojim godinama 20. stoljeća. A mene i mojih nekoliko kolega je to zapalo ići u Englesku. Evo. Providnošću i odlukom uprave provincije, tako se dogodilo, dakle nije to bila naša odluka. Ali evo, i to ja smatram providnošću i to je bilo dobro. Ja sam zahvalan za to vrijeme, za te godine, za taj kvalitetan studij sveučilišta u Londonu koji je zaista bio odličan. I iskustva i susreti tih godina su zaista ono što obogati čovjeka. Kako vam se nakon tih 30 godina misionarstva u Sjevernoj Americi sada,
a tako da kažem, prebaciti ovu ulogu provincijala, jer nije to isto, definitivno nije isto. Pa nije isto, ali znate što, braća su ista. Dakle, mi smo zajednica koja je u dosta država nazočna i međusobno se poznajemo dosta, neki više, neki manje. Ali ponovno ponavljam, našem svećeničkom i dobrovoljničkom pozivu, naš je poziv misija. Dakle, nisam ja ni odlučio da ću ići živjeti u Ameriku ili negdje drugdje. Ja, ako razumijemo život kao misija, onda razumijemo sebe kao dio veće slike stvarnosti. Ja mislim da je tako i meni. Frajozo, što mislite, zašto su hercegovački Franjevci provincijala potražili u dalekom Čikagu, a ne u Hercegovini? Nemojte opet reći, ne znam. Pa mora biti nešto. Pa ne znam, ne znam. Možda braća hoće nešto drugačije, zaista ne znam. Nama to nije neobičajno. Evo, dobro. Jedan naše braće koji isto tako žive u Americi prije 20 godina, Slavko Soldo je došao isto tako iz Amerike, bio je ovdje provincijal u Mostaru. Bivao je braće i prije s drugih strana svijeta, tako da nije to baš skroz neobično. Na koncu mi i u Franjevačkom redu u Rimu biramo braće zaštite dijelova svijeta. Prema tome, evo i naše provincije tako. A budući da mi živimo u nekoliko tih država, braća imaju misije u nekoliko država Europe i Amerike, pa evo, i to je dio te priče. Služba provincijala traje 6 godina, nije malo definitivno. Vi u nekoliko navrata ovim intervjuima koje sam čitao kritizirate status quo, ne sa što se tiče provincije, nego općenito u društvu. Što je to na čemu ćete vi raditi da u provinciji i mimo provincije u Hercegovini ne bude taj status quo? Pa čujte, ja općenito govorim ovo. Evo, Božić i Nova godina su tome jako dobar povod. Dobro. Dakle, mi ćemo u Novoj godini početi ponovno kalendar vrtiti. Ponovno ćemo iznova brojiti dane i mjesece. Pa ne možemo biti isti. Nismo isti bili ni prošle godine. Život se pomiče naprijed. Pa bi se mi trebali pomicati u mudrosti. Ja ne mislim da čovjek treba biti zadovoljan sa statusom quo općenito. On može biti i dobar, ali može biti i bolji. Drugim riječima, ja to vidim kao što je Krist ljude vidio, da je on od dobri činio bolje, od loših je činio dobre, od grešnika svece. Zato mislim da je to naša misija, da možemo taj život kakav on jest, onako kako ga živimo, možemo ga podignuti barem za jedan stupanj više. Mislim to i individualno, i u obiteljima, i u provinciji, u zajednici, u institucijama, u narodu, kao takvome. Evo, ono što nije dobro treba popraviti, ono što je dobro treba učiniti bolje. Kako sada iz vas Amerika progovara, a što je to što je dobro, a što bi trebalo, ajmo prvo je to, što bi trebalo popraviti da bude još bolje, pa ćemo i možda i onome što nije dobro. A mislite u našoj provinciji? Da, da, da. Pa u našoj provinciji ima jako, jako dobre stvari. Dakle, braća rade na puno područja. Jako dobro, recimo, jako dobro rade s mladima. Da. U cijeloj zajednici našoj. Ta Frama koja funkcionira zaista dobro. To je jako puno mladi ljudi uključeno, jako puno mladi ljudi povezano, jako puno brakova je nastalo upravo tim zajednicama i to su kvalitetni ljudi, kvalitetni obitelji. Dakle, imamo to. Vjerojatno jedan dio našeg pastorala može biti drugačiji ovdje u Hercegovini, možda isti godinama i desetljećima. Odnos prema javnim stvarnostima, institucijama. Možda pokušati učiniti tako da i ljude koji se bave javnim djelatnostima, da ih možemo inspirirati, da i tamo bude bolje. Ima puno tih kao razina u kojima valja pokušati vidjeti da li se može život učiniti boljim nego što jest. Da. A koliko je snaga ove provincije to što je, vi me ispravite ako griješim, prva u Europi što se tiče zvanja? Je li to točan ovaj? Pa to je ovako točan, to je dobra i loša vijest. Ja to ovako govorim. Ajde, dakle, vidjeti kako. Mi smo po broji zvanja prvi što se tiče Franjevačke provincije. Dobro. U Europi. Ja ne znam za ostale zajednice, biskupije i tako dalje, ali je loša vijest u tome što smo ipak mala provincija, mala zajednica, da velike nacije, velike narode bi mogli imati puno više zvanja nego mi, ali nemaju, nažalost. A to vam govori i o statusu gdje je Evropa sada. Evo. To je ono što smo malo prije govorili. Nažalost, to vam nije, kao što je kod nas ovdje, to vam nije slučaj u Njemačkoj, nije slučaj čak i u Italiji. Ali na ponos Hercegovini? Apsolutno.
apsolutno. A mislim da je to odraz vjere ljudi, da je to odraz rada s ljudima, da je to odraz zauzetosti naše braće s mladima, da je to odraz puno angažiranih ljudi u dosta godina. Ova provincija ima jedan fenomen i jedan slučaj. Evo prvo možemo o fenomenu, dakle, fenomen Međugorja. Govoreći o Međugorju, negdje ste rekli, opet ću vas citirati, kada postanete znak osporavanja, vjerujem da ste na dobrom putu. Je li Međugorje na dobrom putu? Pa ja vjerujem da da, apsolutno da da. Međugorje je promijenilo jako puno života. Dotaknulo je jako puno sudbina, ne ovdje, nego diljem svijeta. Evo, ja sam susretao ljudi po Australiji, Americi, Sjevernoj, Južnoj, iz ko zna koliko nacija koji su dotaknuti Međugorjem, preminuju svoje živote. Ne samo da se preminuju svoje živote, osnivali su zajednice, molitvene i tako dalje. Mislim da je Međugorje učinilo tu jako puno i da nastavlja činiti tako. Evo. Mislim da je to izvan naših kategorija, izvan naših sposobnosti. Evo, mislim da je to čin Božje milosti. Vi ste bili u Međugorju daleke 83. godine, ako se ne varam. Čini mi se da sam negdje našao taj podatak pripremajući se za emisiju. Je li vam draže to Međugorje iz 83. ili ovo Međugorje iz 2022. godine? Možemo li tu komparaciju, neku usporedbu napraviti? Ja ne bih rekao usporedbu, znate šta, prvi, ja bih rekao ovako, prvi susreti su vam uvijek događaj ljubavi. Mislim da je čovjek takvo biće. Da su ti prvi susreti znak ljubavi. Ja, mislim da je to tako u odnosu osobe na osobu, u odnosu osobe na otajstvo i u odnosu osobe na iskustvo. I zato su oni, ti prvi susreti su zato toliko jaki, jedinstveni i drugačiji od svih ostalih. Zato ih ja ne bih uspoređivao sa svim ostalima. Iako i ova godina i ovo sada vrijeme nosi sa sobom neke nove susrete, neke nove dubine, neka nova iskustva koja su isto tako vrijedna. Kažete negdje da je Međugorje na vas utjecalo što se tiče poziva? Pa vjerojatno da, vjerojatno da. Vjerojatno i to je razlog da sam ja ovdje. Za Međugorje još kažete da je kanal milosti, ispovjedaonica svijeta. Koliko je Međugorje autentično danas? Pa evo, rekli ste ispovjedaonica svijeta. Mislim da je Međugorje u tome najautentičnije. Najautentičnije u svojim svjedocima, najautentičnije u promijenjenim životima, najautentičnije u milijunima ispovjedi u Međugorju. Mislim da je to jedinstveno u svijetu, što ja znam. Prema tome, ta autentičnost se vidi u životima ljudi koji dolaze u Međugorje. I oni se broje u milijunima. Što kažete Amerikancima koji imaju problema s djecom? Kupite im kartu i neka odu u Međugorje na Mladi fest i... Pa jasno. Znate šta, u tim državama kao što je Amerika, imate mlade ljude koji se nalaze nigdje, na raskrižjima se. Za njih se svako bori. Svaka aplikacija otima se za njihovu pozornost. Oni su rastrenuti, ne znaju u što vjerovati, tko biti, tko postati. A škole ih na jedan način oblikuju, formiraju u ovom transgenderizmu i svim ovim novim ideologijama. I onda imate roditelje koji stanu i kažu šta ću ja sada s tim djetom. Pa sam ja Amerikanci, mnogi savjetovao, kupite im karte, pošaljite ih na Mladi fest. I pošaljite ih negdje tamo daleko gdje su ljudi još izvorni. Gdje još uvijek vjeruju izvorno ono što jest. Mislite da su u Hercegovini ljudi još uvijek izvorni? Pa vjerujem da ovim našim područjima, evo ja to nalazim i u Dalmaciji, u Slavoniji, u Bosni, u Hercegovini. U Bosni, da. Mislim da ljudi još uvijek imaju izvorne vrijednosti, izvornu ljubav prema obitelji, izvornu vjeru koja ih čuva, drži ih zajedno. Mislim da da. Sada je u Međugorju apostolski vizitator nadbiskup Aldo Cavalli. Što mislite, previše vas možda pitam, ali evo, postavit ću vam to pitanje, hoće li Međugorje biti proglašeno svetište? Ja se nadam da hoće, ne da nadam, vjerujem da hoće. Evo, mislim da je to pitanje vremena samo. Šta mislite, koji protok nekih vremena bi trebao proći ili previše vas pitam? Ne znam, zaista ne znam, ali mislim da je evo, ovo što smo malo prije govorili, da autentičnost svjedoka međugorskih ispovjedaonica i ostalih događaja već govori o svetištu.
Sad, nakon ovog fenomena, jedno, dva pitanja o takozvanom hercegovačkom slučaju. Osjećate li vi nekako ovih pola godine što ste ovdje u Hercegovini, da su se počele liječiti te rane iz prošlosti? Tako da o, je svakako da da. O, ja, da ima pomaka. To. Ja vjerujem da je to prošlost, da je to iza nas. Dakle, znate što, mislim da u psihologiji čovjeka, u naroda, svaki sukob ostavlja posljedice i treba proći vremena. Sukobi su po svojoj naravi takvi. Evo, nažalost se i ovdje događali. Evo, mislim da je to iza nas i da mi ovdje na ovim prostorima nas ima jako malo. Evo, Hrvata je sve manje. Da ne smijemo dopustiti nikakve sukobe između. Jer nas to previše košta. To je jedna stvarnost. Druga stvarnost, znate, sukob prečesto ima svoj izvor egoizma. A egoizma je danas na... Da. Ja, ja mislim da kršćanski gledamo, ako smanjimo stvarnost egoizma i povećamo stvarnost poniznosti, da ti sukobi nestaju. Da. Lijepo ste to rekli. Kakva je suradnja sa biskupom Palićem? Evo, jeste li razgovarali o Međugorju, o ovom takozvanom hercegovačkom slučaju s biskupom? Odlično, odlično. Ja mislim da je ova biskupija blagoslovljena Petrem Palićem, biskupom ostarskim. I evo, da je to dar Boži u ovom vremenu i mislim da je taj čovjek izuzetno, izuzetna milost ovom vremenu i ovom narodu. Fra Jozo, ljudi stoljećima su siromaštvo vezivali uz franjevački red. Prepoznaju li danas ljudi, običan čovjek, takozvani običan čovjek u Hercegovini, u Bosni, franjevca po siromaštvu? Što mislite? Pa ja bih volio da da, evo, ja ne znam, ali volio bih da da, to je jedan od naših zavjeta. Znate, zavjeti u svojoj biti oslobađaju čovjeka. Prema tome i siromaštvo, zavisi siromaštvo oslobađa čovjeka od materijalne navezanosti da može živjeti svoju misiju. To je smisao zavjeta. Pa ja vjerujem da braća su toga svjesni i da žive to. Da. Citirat ću vas opet. Svećenik nije netko tko s druge strane oltara stoji i dijeli lekcije. Mi moramo čuti ljude i njihove patnje, probleme, sve ono što se nosi kroz život. Što mislite, evo ovih pola godine ste vidjeli, snimili ste stanje, je li to baš tako? Pa nije uvijek tako. Ja. Nije uvijek tako. Mi jesmo možda u mentalitetu kojem volimo dijeliti lekcije drugima. Općenito, ne mislim sad na bilo koji stavaš, bilo koje zvanje. Mislim da je to loše, da mojemo ljude... Šta, niste zato s oltara da se upozora? Apsolutno znači, protivni ste toga? Apsolutno ne, zato što bismo mi trebali biti ljudi ljubavi, a koji propovijedaju i navještaju poruku ljubavi. To je Krist, to je kršćanstvo. Ako to ne razumijemo, ništa ne razumijemo. A šta kad vidite negdje nešto takvo, onda da li razgovarate s tim bratom Franjevcem ili što? To svakako bi trebalo razgovarati, svakako. Mislim da, znate što, pa niko, mislim, to je čista psihologija ljudska, pa niko ne voli da se na njega viče, da mu se govori odozgo, da upire prstom na njega. Mislim da je to nekakva, neki mentalitet nekih vremena prošlih. Ne govorim samo o crkvi, o braći koja navještaju evanđelje, ne govorim općenito o društvu. Na tome moramo prihvaćati drugoga kao brata, kao sestru i tako razgovarati. I ako ne pristupamo tako i poruka nam nije poruka ljubavi, stav nam nije stav ljubavi, onda smo promašili. Da. Franjevci i Habit, moram vas pitati, kako su ljudi reagirali u New Yorku, ne znam, Londonu, Chicagu, kad vas vide u Habitu? Je li to nešto njima neobično ili je to nešto posebno? Pa nekima je, nekima nije. Evo, tu bi mogu pisati o tome jako puno knjiga. To je zanimljivi to susreta ima, jako puno zanimljivih susreta. Ajde nam jedan, možete nam jedan ispričati. Evo, sjećam se nekoliko ljudi koji su došli k meni i samo su mi rekao ovako, onako, s osmijehom, rekao su mi thank you. Rekao sam hvala lijepa, ja sam stao, zašto hvala lijepa? A rekao, zato što nosim habit ili sam u sandalama, ne, ili sam se prošetao Times Square-om, ili sam otišao na jedno vjenčanje visoke klase u središtu grada, u habitu i ljudi vam pristupaju ili se to zanima. Onda i to postane provokacija, znate, vam se ljudi postavljaju pitanja. Zašto tako? Ili pak, zašto on živi takav život? Prema tome ima tu više dimenzija te iste stvarnosti i zanimljivo je to. Da, definitivno. Kažete dalje, postali smo daleki ljudima, pa postavljate sebi i drugim svećenicima i ljudima općenito, pa jednom biskupu.
Pitanje, jeste li vi kad sjedili u zadnjoj klupi na misi, što vam je biskup odgovorio? Što mi svi možemo o tome zapravo reći? Davno je to bilo. Znate što, mi imamo... A dobro pitanje, genijalno. Da, mi imamo mora tendenciju biti suci, biti kritičar. Mi je općenito mentalitetu našem. Ja mislim da čovjek najviše razumije drugog čovjeka kad pokuša hodati u njegovim cipelama. Prema tome, mislim da i za nas svećenike to važno. Evo, sjedimo u zadnju klupu i poslušajmo nekog ko propovijeda. Jer vidimo ljude oko sebe kako su. Mislim da dimenzija slušanja je jako, jako velika. Onda razumijemo druge ljude. Razumijemo to što oni prolaze. Inače, ostajemo daleki. Samo smo oni koji govore što činiti bez razumijevanja života u kojem netko jest. Rekli ste jednu ključnu riječ, slušanje. Mi na fakultetima učimo kako govoriti, kako se izražavati, kako neverbalno komunicirati, ali nešto ne znam da se igdje uči kako saslušati. Kako saslušati čovjeka. Ja mislim da je to dimenzija mudrosti i mistike. Neko je to tako mudro rekao da čovjeku treba otprilike 2 godine da nauče govoriti, pa onda sljedeći 50 da nauči šutjeti. Ja mislim da je važno, mi smo postali brbljava civilizacija, mislim na cijeli zapad. Mi smo jako postali brbljavi, mi svi komentiramo, mi smo svi na ovim, svim mogućim i nemogućim aplikacijama. Mi smo non stop u nečemu, mi stalno govorimo, mi stalno dajemo svoja mišljenja, bez poznavanja druge osobe. Tako je, dimenzija šutnje je dimenzija veličanstvenoga. Zapad je pokušao ukinuti otajstvo. I kad je pokušao ukinuti otajstvo, a u tom otajstvu smatram i šutnju, onda je postao vulgaran. Onda je postao sebičan. Onda je postao bez identiteta. Ili pak onda je postao nitko. Ovo je temeljna, mislim da je to temeljna kršćanska dimenzija, ta dimenzija šutnje. Evo, imamo to ovih dana, slušamo stalno Vrijeme Došašća i Božića. Imamo 2 glavne osobe na sceni svijeta. 2 glavne osobe Božića, Josip i Marija. Oboje šute. Josip ne govori ni jednu riječ. Marija nekoliko njih. Mislim da je 4 puta sve skupa. Tako je, ljudi šute kada razumiju otajstvo ili kada razumiju veliku priču života, onda nema potrebe za govorom. I zato je naša civilizacija postala suprotna ovome. Postala je brbljava i u toj brbljavosti postala je jako vulgarna. Koliko se sjećam, papa Benedikt XVI je često govorio upravo o toj šutnji, koliko je ona važna. To je temelj hrvatske, temelj kršćanske mistike, temelj je mnogih svetih života. Mislim da je to izvorno kršćanska stvarnost, trebamo se vratiti. Evo, kad o tome govorim, ja mislim da je, ja to već spominjem godinama, mislim da je Evropi i Americi potreban ponovni hod na početak, na izvor, tražeći svoj DNA, odnosno DNK. Da znamo tko smo. Evo, Božić je vrijeme kad nas vraća na to. Hoće li se to okrenuti, hoće li potražiti ne samo Zapadna Evropa i Amerika, nego i mi ovdje u Hercegovini, u Bosni, taj naš izvorni... Pa ja vjerujem da hoćemo i da hoće. Ja vjerujem da odgajamo mlade ljude dosta solidno i zdravo, da tu ima jako dobrih momaka i djevojaka, ima jako dobrih mladih obitelji, ljudi koji su svjesni. Ja vjerujem da će iz njih iznjedriti i budućnost vođe ovoga naroda i ovdje i dalje. Mladima poručujete da se ne boje kritizirati oni koji imaju moć, vlast, kape i pozicije. Što mislite, hoće li to naići na plodno tlo? Pa ja bih, ne mislim kritika zbog kritike, nego kritika koja je zaista utemeljena. Da propituju zapravo. Da, točno, da je utemeljena u ljubav. Ja se sjećam jednom čovjeku iz politike, visoke politike, da sam rekao, čekajte, zašto biste vi odlučili o sudbini moga naroda? To je moj narod. To je narod i tih mladih ljudi. Prema tome, ja bih jednostavno savjetovao s ljubavlju, nemojte otići, nemojte bježati, nemojte ići dalje, tražiti svoju sreću. Pokušajte mijenjati svijet u kojem živite. Mislim da će vam to biti i jednostavnije i bolje za vas i za vašu budućnost. Kako iz ove pozicije provincijala gledate na otvoreno hrvatsko pitanje u Bosni i
Hercegovini, opet ću vas citirati, kažete, vrijeme je za Hrvate da stoje uspravno bez kukanja. Otresu prašinu nametnuta jada, bez traženja milosti, nego pokazivanja dostojanstva. Je li previše kukanja ovdje? Pa je, zato što bojim se da smo mi potrošili puno godina u reakcijama, a ne u akcijama. Da smo mi uvijek reagirali na nešto što se nama nameće, nama se govori, nama, ne znam, umjesto da budemo svjesni da je naš korak važan, da mi nešto učinimo. Ja sam apsolutno protiv da Hrvati traže od bilo koga, visokih predstavnika, ovih malih i velikih, da njima određuje njihov identitet. Ne. Ne, apsolutno ne. Ovdje je previše ljudi stradalo i u komunizmu i u Domovinskom ratu i poslije njega je previše ljudi otišlo da bi smo mi izgubili identitet koji imamo. Prema tome treba stajati jako uspravno i reći mi smo ti i mi ne tražimo ni od koga ništa, nego želimo biti to i bit ćemo to. Mislite li da se to ovih zadnjih, ne znam, godinu, dvije godine dana ipak mijenja malo nabolje, da se više ne čeka, da se ne kuka, nego da se ide proaktivno? Ja vjerujem da da, da pomaka ima dosta, čini mi se, ja vjerujem da da. A evo, mislim da je jako važno raditi na ovome da zaustavimo iseljavanje i ovdje u Hrvatskoj, jer kada vam ljudi odu, teško se vraćaju natrag. Znate, odlazak s točke A na točku B je velik, ali s točke B na točku A je jako mali. Ali evo da se vas pita, na primjer, za to pitanje. Koje bi vi mjer, šta bi vi uradili da mlada obitelj koja ima djecu, dakle prije su odlazili muškarci, jeli, sa 20-30 godina, danas cijele obitelji zapravo odlaze u Irsku, u Sjevernu Ameriku, u Njemačku, u Australiju. Što je to što biste vi s ovim iskustvom koji zaista imate uradili da ljudi ostanu ovdje? Pa evo samo jedno, da ih sustav ne zaustavlja. Da ih sustav ne zaustavlja da ne idu. Dakle, sustav mora biti dovoljno dobar da ih sačuva ovdje. Jer oni mislim da u tom sustavu vide dovoljno nepravde i u toj nepravdi ostaju zasićeni nepravdom i odlaze. Bez obzira da li im na drugom mjestu biva gore ili ne tako dobro. Nego jednostavno mislim da trebamo mijenjati sustave koji nisu dobri. I najlakše, ja mislim da je najlakši način ovaj, da te mlade ljude pitamo. Da provedemo ankete, da vidimo zašto, s čim su nezadovoljni, zbog čega oni odlaze. Da jednostavno pitamo njih. Oni će nam reći najbolju dijagnozu zbog čega odlaze. Ne mislim da je to hir, zato što su neki otišli i da mi ja. Nego mislim da je uzrok ovdje. Malo prije smo govorili o hrvatskom pitanju, pa ste rekli da je nedostajalo te proaktivne politike. Koliko u toj proaktivnoj politici može, neću reći pomoći, ali može suradnja sa našim ljudima u SAD-u, u Kanadi pomoći? Da dođe, da ta, gdje se u Washingtonu se odlučuje, mislim, da se razumijemo. Čujte, gledaj politike, ja bih samo ovo posvijestio. Mi često imamo kratke memorije, jako kratke memorije. Mislim, samo da se vratim malo nazad. Nas je jako koštao 15 godina. Evo sad vidim da je i izborni Davović spominje 15 godina. Dakle, ti 15 godina od 2000. do 2015. su nas jako puno koštale. To su 15 godina antihrvatske kampanje. Mračno razdoblje, jedno crkva. 15 godina Mesića, Josipovića, 15 godina Pusića, Kosor i ostalih ljudi, aktera na hrvatskoj političkoj sceni. To nas je jako puno koštao. Jako puno je otišlo ljudi, jako puno se ljudi razočaralo. To nam se koštao Haga i mnogih presuda i osuda koje nisu fair. Neke se kasnije pokazalo takvima. Dakle, jednostavno smo izgubili priču. Priču koja je bila fascinantna 90. godina. Priču koja je branila identitet i dom. Mi smo je na jednom prodali, izgubili smo je. Dopustili smo tim ljudima da nas vode. Kad imate loše vođe, onda imate narod koji je u kaosu. Sasvim jasno. Nažalost, dijaspori su bila zatvorena vrata svih ovih godina. Ponavljam ponovno, imate jako puno sposobnih ljudi, ali prije svega ljudi koji vole ovu domovinu i koji će iz ljubavi učiniti bilo što. Kako su ljudi, ja znam kako smo mi ovdje u Hercegovini, kako su ljudi u Bosni reagirali, ali nisu važni ovdje sad koji je bio predsjednik države, ali kako su reagirali kad su im stizale one ružne poruke iz službenog Zagreba, iz Pantovčaka, jedno vrijeme kad je Stjepan Mesić bio predsjednik. Dakle, prvo su 50 godina čekali Hrvatsku državu, pa je došla Hrvatska država i onda ti dođe Stjepan Mesić za predsjednika i ne znam, ovdje ljudima u Hercegovini poruči, naučite prvo pecat, loviti ribu. Da. Pa onda, kako su naši ljudi u Kanadi i Americi gledali na to? Znači, tužno, jako tužno.
Ono što je meni jako žao, da naravno prirodnom selekcijom jedan dio tih ljudi je umro, evo, u žaljenju, u tuzi za tim stanjem. Ljudi koji su jako puno darovali svoga života i vremena i u dijaspori ovdje. Evo, bilo mi jako žao. Evo, nadam se da su neki od njih još iz tih generacija živi da dočekaju ovo sada, evo, i ove dane 2022. Da, drugčije je danas. Drugčije je to danas puno nego prije 10-15 godina. Evo, došli smo, Frajozo, do kraja emisije. Brzo je, zaista je brzo to proletjelo. Možda za kraj čestitka, poruka našim gledateljima i slušateljima za Božić. Pa Božić je, ja bih ovako nazvao, to je najgenijalniji događaj punizmosti. Da je Bog u toj veličini postao čovjek, obukao to naše ljudsko odijelo, hodao tim našim ljudskim stopama, patio našom patnjom, iskusio našu bol, postao čovjek, utjelovio se, i da mi nemamo nikada pravo biti oholi. I Božić je zaista poziv na ponizne duše. Ja vjerujem da ponizni ljudi čine fascinantne stvari. I u povijesti svijeta je bilo tako i u naše vrijeme. Evo, ja, čestitajući svima Božić, evo, pozivam na tu jednostavnu stvarnost. Budimo ponizni. Frajozo, hvala vam najljepša. Meni je bilo zaista zadovoljstvo s vama razgovarati. Jako ste zanimljiv sugovor. Moram vam to... I meni također. Jeste li za to da na kraju poslušamo jednu lijepu hrvatsku božićnu pjesmu Kirije Eleison? Uvijek. Josipa Lisac i akademski zbor Ivana Gorana Kovačića. Ova pjesma je hrvatska, ali je refren na grčkom. Na grčkom jeziku. Pa poslušajmo Josipu Lisac i akademski zbor Ivana Gorana Kovačića. Hvala vam što ste bili s nama. Poštovanje.